Ono što je također karakteristično za 19. stoljeće i školski sustav 19. stoljeća, to je strogost. To je strogost tog sustava. Tadašnje pedagoške mjere su naravno bile puno drastičnije nego danas. Tjelesno kažnjavanje je, na primjer, bilo jedan od vrhova tih disciplinskih mjera, odnosno ono krajnja mjera koja se primjenjivala i koja se često primjenjivala među učenicima. I to vidimo iz memoara naših pisaca i intelektualaca koji se često puta sjećaju svog djetinjstva, svog odrastanja, svog školovanja i sjećaju se svojih učitelja koji baš nisu bili blagi. I najbolji je primjer Mijat Stojanović koji u svojim zgodama i nezgodama moga života priča o tome kako ih je njihov učitelj tukao, odnosno kako je djecu koje ne bi znali matematiku, odnosno aritmetiku, glavom udarao od ploču, znači glavu bi im udarao od ploču i na taj način kao pokušao ih naučiti matematiku. Naravno, te metode nisu bile uspješne. Sam Mijat Stojanović govori da u tom trenutku kad je taj učitelj bio mučitelj, da je sjedio u takozvanoj magarećoj klupi gdje su sjedili najgori učenici, a onda kad je došao mučitelj Filipović koji je prepoznao talent kod svakog učenika i koji je promijenio odnos prema učenicima i izbjegavao tjelesnu kaznu samo u krajnjoj nuždi, učenici su prosperirali, između ostalog i Mijat Stojanović. Ono što je zanimljivo sa tjelesnom kaznom, Ivan Mažuranić kao liberalni ban ukinuo je tjelesnu kaznu 1874. godine sa školskim zakonom, ali zbog samih učitelja koji su inzistirali na svakoj učiteljskoj konferenciji od 1875. 76. 77. 78. oni su neprekidno tražili da se tjelesna kazna ponovo uvede u škole i tu su ti disciplinarni propisi koji govore o tome kako se kažnjavaju učenici. Tjelesna kazna je 1879. godine ponovo uvedena u škole, ali bilo je strogo propisano kako se ona smije izvoditi. Smije se samo do 3-4 udaraca šibom, djevojčice se nisu smjeli kažnjavati, a ovdje, na primjer, vidimo kako je to bilo u gimnazijama. U gimnazijama se također je bila primijenjena tjelesna kazna, ali naveo sam jednu tablicu gdje sam pokazao da je zapravo najčešća kazna bila kažnjavanje zatvorom u školi. Od 2 sata, 4 sata, 6 sati, 8, 10 pa sve do 16 sati. Najčešće je bilo ovo kažnjavanje zatvorom od 8 sati. Naravno nisu postale tamnice u školama niti zatvori u nekim podrumima, nego zatvor u školi se odnosi na to zadržavanje u školi. Vi bi, ukoliko ste prekršili određene disciplinarne propise, bili kažnjeni, na primjer, 8 sati morate ostati duže u školi, odnosno 8 sati tiho odraditi duže u školi ostajanjem, pisanjem i pisanjem zadaće ili čitanjem određenog gradiva, vi ste bili zadržavani u školi. A kazna šibom je, vidimo, u gimnazijama nije bila tako česta ili profesori naprosto nisu upisivali tu statistiku, pa iz ovog službenih statistika vidimo da kazna šibom i nije bila tako česta, dok je najčešće bila zapravo upravo ta kazna zatvora. Ono što karakterizira tu pedagogiju 19. stoljeća, na primjer, imamo taj crno-bijeli svijet. Imamo sramotnu knjigu, imamo počasnu knjigu. U sramotnu knjigu upisuju se najgori učenici, tada iz njihove perspektive koji su bili najgori, i imamo počasnu knjigu gdje se upisuju najbolji učenici.